Hvala potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Evo želio sam u ime kluba HSS-a progovoriti i o problemima gospodarstva odnosno o, kako to neki kažu, neočekivanom padu industrijske proizvodnje. Za nas nije neočekivan jer evo već četvrti put za redom industrijska proizvodnja u RH pada i to za iznos od 4,3%, a u odnosu na ožujak, pala je u ožujku 1,7% u odnosu na prethodni mjesec. To je slabiji podatak nego što su mnogi ekonomski analitičari očekivali, pa i naša Vlada, odnosno ministar financija, koji su najavljivali rast na godišnjoj razini od 2,8%. Hoće li se taj trend nastaviti? Zabrinjava li koga ovaj podatak? Ministar financija se hvali sa dobrim punjenjem proračuna i viškom u proračunu i da spadamo u 12 europskih država koje je stvarilo višak. Međutim, zašto i što se čini da se industrijska proizvodnja ne pada nego da raste? Premijer Plenković kaže nije to ništa neobično. Ministarstvo financija analizirat će podatke, možda je to povezano sa situacijom u Petrokemiji, Uljaniku i drugim tvrtkama. Pa upravo smo upozoravali ja i mi iz HSS s ove govornice kako moramo štiti domaću proizvodnju, moramo štiti domaća radna mjesta i puno toga uložiti da se sačuvaju tvrtke koje su još u pretežitom ili djelomičnom vlasništvu Republike Hrvatske. I tad sam govorio da mi je nejasno zašto je tvrtka Đuro Đaković, grupacija, skinuta sa popisa tvrtke od posebnog interesa za Republiku Hrvatsku, bez jasnih kriterija i ne uvažavajući sve ono što znači Đuro Đaković za Slavoniju i Brodsko-posavsku županiju. Evo, i oni su u prvom tromjesečnu iskazali podatke gdje su ostvarili ukupne prihode od 143,6 milijuna kuna, što je za oko 9,6% manje nego u tromjesečju prethodne godine. Ponovno ponavljam pitanje, što je sa restrukturiranjem i financijskom konsolidacijom ove grupacije koja je započeta još 2014. i trebala bi se ove godine završiti? Što je sa ugovaranjem poslova, jer vidimo da na javnim natječajima gdje država raspisuje državne tvrtke, ova poduzeća ne dobiva poslove. Što je s novim zapošljavanjem koje je obećano ovoj tvrtci? Hoćemo li dalje imati otpuštenje radnika iz specijalnih vozila i iz drugih tvrtki? Što je sa rastom plaća koje je također kroz ovu financijsku konsolidaciju obećano? Kako osigurati dugoročan rast i razvoj ove kompanije koja je bitna za gospodarstvo cijele Hrvatske, pa onda i za Brodsko-posavsku županiju. A na državnom nivou imamo industrijsku strategiju, međutim upitno je da li ju provodimo i kako je provodimo, a ovaj pad industrijske proizvodnje govori da nismo tu napravili ono što se od nas očekivalo. Mislim se na Vladu Republike Hrvatske i resorna ministarstva. Analitičari ekonomski očekuju pokretače rasta brutodruštvenog proizvoda u djelatnostima trgovine i turizma. Mi iz HSS-a kažemo da ne možemo i ne smijemo dugoročno se orijentirati samo na turizam i uslužne djelatnosti. Mora nas sve zabrinuti pad industrijske proizvodnje. Obrtnici, poduzetnici i gospodarstvo to od nas očekuju, a posebno brzu reakciju Vlade Republike Hrvatske. I gospodin Juncker kaže da kontinuitet financiranja treba biti osiguran od prvog dana, jer naša budućnost ne može čekati, mislim na Europu. Možemo li mi čekati u Hrvatskoj? Mislim da ne. Jer prioriteti moraju biti jačanje tržišta, gospodarstva, pomoć u zapošljavanju i boljem obrazovanju mladih, inovacijama i razvoju digitalnog društva. Kako zaustaviti iseljavanje iz Slavonije bez proizvodnje, bez radnih mjesta, bez većih plaća? Kako vratiti mlade u Republiku Hrvatsku? I da se našalim, kažu u Slavoniji, jedino se klepetan vraća u Hrvatsku, odnosno u Slavonski Brod, u svoje gnijezdo. Kako ćemo vratiti mlade u Slavoniju bez novih radnih mjesta i bez potpore gospodarstva i investicije i bez investicija? A evo, obzirom da je danas i dan grada Vukovara i dan grada Orahovice, ja s ove govornice čestitam svim žiteljima ovih gradova njihov dan i pozivam da im i Vlada čestita sa novim investicijama, s novim pogonima i s novim radnim mjestima i dobrim plaćama. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolegi